Mi smo svoj dio posla što se tiče partnera iz federacije napravili potpisivanjem sporazuma i treba biti dosljedan to provesti. A kroz taj sporazum smo kazali da ćemo uspostaviti vlast na razini vijeća ministara entiteta i svim sredinama gdje to možemo kad su županije pitanje. Partneri nastavljaju dalje razgovarati na način da ćemo u subotu imati jedan dio razgovora, u ponedjeljak, ja bih rekao, drugi bilateralni dio razgovora kad je u pitanju predstavnik srpskog naroda, s kojim također smo osnove dogovorili i vjerujem da idući tjedan ta priča završava, da ćemo definitivno imati vrlo jasno dogovorenu strukturu vijeća ministara kad su u pitanju resori.